Vinko Matić, inače ravnatelj Pločanskog doma zdravlja, dao je ostavku u gradskom stožeru civilne zaštite. Najavio je već ranije putem portala Rogotin.hr, a svoje obećanje je ispunio. Županijski stožer zaprimio je ostavku, a kao jedan od razloga navodi se izostanak reakcije gradskog stožera na situaciju u domu za starije u Pločama. Dobili smo i pisani putem tu ostavku gospodina Matića na mjesto člana stožera civilne zaštite grada Ploča. Što se tiče njegove ostavke, dakle to je na stožeru civilne zaštite grada Ploča da taj problem riješi. Ono što je bitno da u ovakvim trenucima svaki stožer civilne zaštite jednostavno mora funkcionirati. Potporu je dr. Matić dobio i od ravnateljice doma za starije, koja je za portal Rogotin.hr pohvalila županijski stožer, dom zdravlja Ploče, zamjenicu župana, no također napomenula kako podrške od gradskog stožera nije bilo. Tražila sam pomoć za izmještanje ljudi u bolnicu kako bi se testirali. U stvari slala sam posljednji vapaj za pomoć mojih štićenika koji su palijativni bolesnici ovisni o pomoći i njezi, a koje doživljavam kao članove moje obitelji o kojima skrbim godinama. Etika mi nije dozvoljavala da ih ostavim i tražila sam pomoć jer sam već bila iscrpljena na rubu psihofizičke snage. Nažalost, izostala je pomoć gradskog stožera civilne zaštite usprkos mojim apelima. Ja sam osobno komunicirao i s načelnikom stožera civilne zaštite grada Ploča, međutim u određenom momentu kada je struka, odnosno epidemiolozi, dali nalog, odnosno preporuku da se korisnici prebacu, mi smo kao županijski stožer taj dio organizirali i evo na sreću uspješno izvršili tu zadaću. Dodajmo i kako je načelnik Cebalo na konferenciji za medije istaknuo kako s ravnateljicom doma za starije iz Ploča nije komunicirao na temu gradskog stožera.